Dobar dan još jednom svima. 10 ministara u zadnjih 25 godina najavljivalo je reformu zdravstva. Bez obzira na sve moguće strategije koje su donosili, planove koje su donosili, nema dan danas financijske niti kadrovske održivosti sustava. Financijske niti kadrovske. Malo kadrovima. Trenutno vam nedostaje 4000 medicinskih sestara. U idući 5 godina računa se da će njih još 7000 otići u mirovinu. Jer to možda postoji u reformi zdravstva, u zakonskim aktima koje smo dobili u proceduru na stolu. Koliko vam nedostaje liječnika? Vi danas imate preko 3 milijuna prekovremenih sati. Za to treba zaposliti 1500 liječnika, 1600 liječnika. U primarnoj zdravstvenoj zaštiti još njih 400, da bi zdravstvena zaštita bila dostupna svima. Je li to postoji u paketu zakonskih prijedloga? Nema ničega. Svjetska zdravstvena organizacija je rekla da je u središtu zdravstvenog sustava čovjek, pacijent. A da je središte zdravstveni politika, zdravstveni djelatnik. Jer bez zdravstvenih djelatnika, bez njihovog dovoljnog broja, nema dostupne zaštite. Nema dostupne zdravstvene zaštite za pacijente. O kojoj onda mi reformi pričamo? Ministar Beroš je izjavio na televiziji u jednoj emisiji da oni planiraju 600 specijalizacija kroz primarnu zdravstvenu zaštitu, povećanje platnih koeficijenata za mlade liječnike, povremeni rad bolničkih specijalista, bla, bla, bla. Što god da je nabrojao, od toga nema ništa u zakonskim prijedlozima. Hoćete mi reći da će to biti izrealizirano? Jedno je ono što oni pričaju na televiziji, a drugo je ono što vam dođe kao zakonski prijedlog. A na kraju od svega toga ispaštaju ljudi u Hrvatskoj. Zdravstvena zaštita treba biti dostupna svima. Treba biti jednako dostupna svima. Nije, a po novom nacrtu i neće biti. Na kraju, što se tiče financijske održivosti zdravstvenog sustava, u novom proračunu za 2023. državnom proračunu, sredstva za zdravstveni sustav smanjena za 1/5. A u ta sredstva ulaze ne samo usluge, ulazi materijal, ulaze lijekovi, ulaze energenti. Ali vi stvarno mislite da je realno smanjiti za 1/5 u trenutku kada su vam troškovi svih mogućih usluga, proizvoda i energenata skočili za 20-30% i više? Koga se zavarava i zbog čega se zavarava? I kakva je ovo reforma?